Poštovani gledatelji, dobrodošli u Sveučilišnu Hrvatsku. U današnjoj emisiji nakon vijesti sa Hrvatskih sveučilišta razgovaramo o razvoju poljoprivrede u suradnji s akademskom zajednicom. Na Sveučilištu Josipa Jurja Strossmayera u Osijeku održan tjedan karijera. Predstavljamo vam Prirodoslovno-matematički fakultet Sveučilišta u Splitu. U poslijediplomskom središtu u Dubrovniku Sveučilišta u Zagrebu održan znanstveno-stručni skup geofizičkog odsjeka Prirodoslovno-matematičkog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu. Predstavljamo vam Ured za europske projekte Sveučilišta u Zagrebu. Na Akademiji likovnih umjetnosti Sveučilišta u Zagrebu održana manifestacija Cash and Carry. Na Sveučilišnom kampusu Boronga i Sveučilišta u Zagrebu održane studentske sportske igre. Gost intervjua tjedna je ravnatelj Uprave za potpore poljoprivredi i ruralnom razvoju Ministarstva poljoprivrede Republike Hrvatske, gospodin Goran Lipavić. U okviru tjedna karijera na Sveučilištu u Osijeku, studenti su mogli posjetiti oko 120 događanja i upoznati se sa mogućnošću zapošljavanja nakon završenih studija. Više od 120 aktivnosti, radionica, okruglih stolova, tribina, predavanja i drugih mogli su posjetiti osječki studenti tijekom tjedna karijera koji je započeo panelom Pokretači uspjeha kako ostvariti svoje karijerne snove. Studentima su se sa svojim poslovnim pričama predstavili Ana Radišić, TV i podcast voditeljica, osječki gradonačelnik Ivan Radić i Ante Vrban, svjetski prepoznati nagrađivan arhitekt. Ja sam nekako uvijek imao sreće u razmjeru koliko sam radio. Ja radim 12 sati dnevno, imam 12 sati dnevno uspjeha, kad radim 1 sat dnevno, imam 1 sat dnevno uspjeha. Najveći savjet je da zapravo kad imaš, svako od nas ima neki talent od Boga, da li ćemo ga kapitalizirati ili ne, ovisi samo o tome koliko radimo. Za studente, kažu organizatori, tjedan karijera bio je dobra prilika za upoznati se sa tržištem rada. Njima je ovo jedna dobra prilika upoznati se uopće sa tržištem rada, odnosno imaju i mogućnost prijave poslodavcima kroz takozvanu organizaciju speed datinga, kratkog predstavljanja poslodavcima u zadanom roku, i mogu reći da prijave smo primali unaprijed. To su priliku jako poslodavci pozdravili i prepoznali, i u roku dva dana su nam sve prijave popunjene i zaključili smo 135 intervjua. Središnji događaj bio je karijerni korzo ispred novog studentskog doma. 40 tvrtki iz različitih područja, od proizvodnje, IT sektora, obrazovanja do zdravstva, predstavilo se osječkim studentima. Zanima me programiranje, neki development, više u smjeru backenda i nekog full stacka, a ovdje ima stvarno puno firmi koje nude takav izbor poslova. Što si evo konkretno možda zapazio neke firme? Pa da puno firmi traže ovako mlade ambiciozne studente koji su željni rada, i stvarno tržište rada u Osijeku odlično za IT. Volim raditi s djecom i zanima me kemija, i sad tamo rade u ovom centru Dokici kao te aktivnosti sa gdje neko tipa ko studira, ja koji studiram kemiju mogu doći tamo i provoditi neke radionice, neke eksperimente s tom djecom, i onda to bude zanimljivo, a oni nešto i nauče. Tvrtke su osim osnovnih informacija o sebi i proizvodima nudile studentima i različite oblike poslovne suradnje. Nudimo studentima studentsku stručnu praksu, developersku prvenstveno, zatim nudimo im mogućnost stipendije. Svake godine raspisujemo natječaj za studente IT smjerova u visini do 3000 kuna, nakon čega im nudimo i zaposlenje. Najviše tražimo studente, to jest kadrove iz ekonomije te prehrambeno-tehnološki fakulteti. Znači, to nam je nešto najtraženije. Dolaze, jesu se javili, već imate neke kontakte? Je, također javljaju se često studenti, znači putem natječaja, te su dosta organizirane i posjete tvornicama. O tjednu karijera na kraju pozitivno mišljenje imali su svi uključeni, a koliko je bio uspješan, ovisit će o ostvarenim prilikama. Prirodoslovno-matematički fakultet Sveučilišta u Splitu njegova je najstarija sastavnica i obrazuje studente u prirodnom, tehničkom i u društvenom području. Prirodoslovno-matematički fakultet jedna je od najdinamičnijih sastavnica Sveučilišta u Splitu i nemoguće je sve aktivnosti koje se odvijaju na fakultetu staviti na nekoliko kartica teksta. No, krenimo od početka.
Fakultet je zapravo najstarija visokoškolska ustanova u gradu Splitu i smatramo je i najstarijom sastavnicom Splitskog sveučilišta, iz koje možemo reći da se kasnije razvilo i samo Splitsko sveučilište. U našoj dugoj povijesti, 77 godina, možemo definitivno reći da je trenutak koji je obilježio taj kontinuitet upravo prelazak u ovu novu, modernu zgradu za koju slobodno možemo tvrditi da je trenutno možda i najmodernija, najbolje opremljena u sustavu visokog obrazovanja u Hrvatskoj. Temeljna djelatnost fakulteta je nastavni, znanstveno-istraživački i stručni rad u području prirodnih, tehničkih i društvenih znanosti. A istraživanja se izvode još i u području biotehničkih i biomedicinskih znanosti. PMF je zapravo jedini fakultet Južnog Zagreba na kojem se mogu studirati prirodne znanosti. U ovom trenutku naš fakultet broji preko 1000 studenata i nešto više od 150 zaposlenika, a naša znanstvena i nastavna djelatnost je ustrojena putem 6 velikih odjela. Dakle, odjel za matematiku, odjel za fiziku, za biologiju, za kemiju, informatiku i politehniku. I kao jednu posebnost imamo samostalnu katedru za društveno-humanističke znanosti koja zapravo opslužuje sve studijske programe koji imaju nastavnički predznak. Fakultet pomno sluškuje potrebe tržišta. Od čitavog niza studijskih programa izdvojio bi možda neke koji su trenutno najaktualniji jer su se nedavno pokrenuli. To je studij statistike i računarstva na odjelu za matematiku. Zatim data science, nešto što je jako, jako popularno, pokazao se kao pravi hit, to je na odjelu za informatiku, dakle podaktovna znanost, i planiramo od iduće akademske godine pokrenit, i to na engleskom jeziku, studij molekularne biologije. Osim ovih prediplomskih i diplomskih studija imamo i dva doktorska studija, jedan je studij biofizika, a jedan je studij naziva istraživanje u području nastave u području prirodnih i tehničkih znanosti, a za taj doktorski studij smo dobili markicu izvrsnosti. Fakultet trenutno provodi 6 znanstveno-istraživačkih projekata, od toga 2 velika međunarodna, a preko 60 znanstvenika fakulteta sudjeluje na različitim istraživačkim projektima diljem Hrvatske. Ja vodim projekt Europskog istraživačkog vijeća koji se zove Chic Stream i projekt se bavi proučavanjem oscilacija, odnosno naglih promjena razine mora, kako danas, a tako i u budućoj klimi kad očekujemo da će postati sve veće i veće. Projekt se bavi proučavanjem ovih pojava na Jadranu, ali i duž europskih obala. Opremljenost Prirodoslovno-matematičkog fakulteta svrstava ga u sam vrh znanstveno-istraživačkih i obrazovnih institucija u Republici Hrvatskoj. Dakle, ovo što vidimo je transmisijski elektronski mikroskop. Dakle, uređaj koji koristi snop elektrona da bi nama prikazao uvećanu sliku našeg uzorka. Dakle, on se koristi i u znanosti o materijalima, dakle koji uključuje i područje fizike i kemije, ali i znanosti o životu. Na skupu poslije diplomskom središtu u Dubrovniku Sveučilišta u Zagrebu, geofizički odsjek Prirodoslovno-matematičkog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu predstavio je znanstveno-istraživačke projekte vezane za dubrovačko područje. U poslijediplomskom središtu u Dubrovniku Sveučilišta u Zagrebu održan je znanstveno-stručni skup Seizmička i klimatska ugroženost dubrovačkog područja u organizaciji geofizičkog odsjeka Prirodoslovno-matematičkog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu. Na skupu su predstavljeni znanstveno-istraživački projekti geofizičkog odsjeka, a jedan od njih je i klima for HR. Ono što nas zapravo zanima, to je utjecaj klimatskih promjena na grad Dubrovnik. Znamo da gradovi su sve topli, da u njima sve teže živjeti, očekuju nas sve žešći dugotrajni toplinski valovi. I upravo ono što želimo istražiti je kako se to odražava na klimu grada Dubrovnika. Također proučavamo i utjecaj klimatskih promjena na šire područje Dubrovnika, i to sa aspekta razvoja nevremena, odnosno posebnih meteoroloških uvjeta i pojava koje su praćene jakim vjetrovima, oborinom pa i tučom. Projekt s kojim smo mi ovdje se predstavili, radi se o projektu istraživanja aktivnih rasjeda na širem području Dubrovnika, gdje pokušavamo zapravo na temelju neke nove infrastrukture i novih spoznaja malo više saznati o dubrovačkim potresima, jel? I kako oni ugrožavaju samo dubrovačko područje.
Cilj je skupa bio prikazati aktualna znanstvena istraživanja vezana uz izvore dviju najvećih prirodnih prijetnji dubrovačkom području, a to su potresi i klimatske promjene. Stoga je skup namijenjen stručnoj i široj javnosti, a posebno donosiocima odluka, lokalnoj samoupravi i djelatnicima različitih gradskih i županijskih službi, te mladima. Da, u Dubrovniku kad spomenete potres, da su svi zainteresirani s razlogom, jeli? Tako da je odziv i ono, prijavnost tih informacija koje mi pokušavamo prenijeti vrlo dobra i ljudi su zbilja zainteresirani, kao što ste vidjeli po ovoga pitanjima, dakle ljudi su zainteresirani, zanima ih što je dobro, žele znati više, žele znati što ćemo napraviti konkretno, kako ćemo ublažiti te posljedice eventualne i tako. Drugi dan skupa bio je namijenjen srednjoškolcima kako bi im se približile klimatološke i seizmološke teme, te ih se potaknulo na osvješćivanje i promišljanje o prirodnoj ugroženosti njihovog područja, ali i o rješenjima koje su znanstveno utemeljena. Nadamo se da ćemo potaknuti njihovu znanstvenu znatiželju, a možda nekoga od njih nagovorimo da dođe u Zagreb studirati na geofizičkom odsjeku i pridruži se jednog dana istraživanjima bilo seizmičnosti, bilo klimatskih promjena, ne samo u Dubrovniku, nego i u cijeloj Hrvatskoj. U sklopu posjeta Dubrovniku suradnici projekta Klima4HR obavili su meteorološka mjerenja u samom gradu koja su im potrebna za njihova istraživanja, a u tome su im se pridružili i nastavnici i učenici gimnazije Dubrovnik, koji sudjeluju u znanstveno-obrazovnom programu pod nazivom Globalno učenje i opažanje za dobrobit okoliša. Ured za europske projekte Sveučilišta u Zagrebu pomaže sveučilištu, sastavnicama i istraživačkim timovima sveučilišta u dobivanju projekata financiranih iz europskih fondova. Ured za europske projekte Sveučilišta u Zagrebu osnovan je 2016. godine s ciljem pružanja stručne i tehničke podrške projektnim timovima te timovima sastavnica sveučilišta u procesu pripreme i provedbe europskih projekata. Radi se uglavnom o strateškim projektima financiranim iz Europskog fonda za regionalni razvoj, Europskog socijalnog fonda kao dva najznačajnija strukturna fonda. Isto tako aktivno sudjelujemo u projektima koje financira Europski institut za inovacije i tehnologiju. Znači, radi se uglavnom o projektima koji jačaju inovacijski i poduzetnički kapacitet sveučilišta. Znači, osim tog dijela podrške sveučilišnim projektima, aktivni smo i u jačanju kapaciteta naših sastavnica u upravljanju projektima. U sklopu svojih aktivnosti Ured za europske projekte organizirao je i treći sastanak projektnih kontakata Sveučilišta u Zagrebu, koji je održan na Ekonomskom fakultetu. Na sastanku je predstavljen primjer dobre prakse sustava za praćenje projektnih inicijativa i provedbe projekata, koji su razvijeni i implementirani na Fakultetu organizacije i informatike Sveučilišta u Zagrebu. Sve faze projekta praćene su kroz, dakle, aplikaciju, tako da se mogu vidjeti svi projekti, oni koji su u provedbi, oni koji su tek u fazi prijave ili oni koji su završeni. To nam daje uvid u cjelokupni projektni portfelj, ne samo nama, već i zajednici, svoje šire zajednice koja je zainteresirana, jer je baza djelomično otvorena, tako da svi zainteresirani sudionici mogu bilo kojem trenutku vidjeti sve projekte koji se trenutno odvijaju ili su u prijavi ili pak su završeni, a upravo fakultetak može fino pratiti raspored ljudskog potencijala, jer trenutno imamo i u pripravi automatiziranu izradu vremenika, znači aplikacija će sama raditi vremenik, projektni voditelji svih projekata moći će fino alocirati ljudske resurse, što znači da će se ljudske resurse moći alocirati praktički na razini mjeseca. Ekonomski fakultet Sveučilišta u Zagrebu jedna je od sastavnica koja se uključila u korištenje ovog sustava prije 2 godine s ciljem usustavljivanja, praćenja i provedbe europskih projekata, ali i ostalih projekata koji se provode na fakultetu. Iz perspektive korisnika moram reći da smo izuzetno zadovoljni jer smo sa ovim sustavom dobili jednu preglednu strukturu svih prijavitelja i svih projekata koje imamo na fakultetu. Omogućava nam vrlo lako i brzo korištenje i dobivanje traženih podataka i isto tako vrstu sustavne kontrole nad projektima koje imamo prijavljene i koje provodimo, kao i onih koje tek prijavljujemo. Projektno financiranje zahtjeva detaljnu i pravovremenu pripremu i planiranje projekata te dobro upravljanje svim administrativnim i financijskim segmentima provedbe projekata. Stoga su pravilno definirani poslovni procesi i procedure podržani informacijskim sustavom, ključni za uspješno praćenje i provedbu projekata.
Akademija likovnih umjetnosti Sveučilišta u Zagrebu već duži niz godina organizira Dane otvorenih vrata umjetnosti, na kojima predstavlja radove svojih studenata. Nastavnički odsjek Akademije likovnih umjetnosti Sveučilišta u Zagrebu i ove godine nastavlja s dugogodišnjom tradicijom održavanja manifestacije Cash and Carry, Dan otvorenih vrata umjetnosti. Događaj je zamišljen kao promotivno-edukacijski projekt s ciljem povezivanja studenata i publike. Na ovaj način javnost može doći kod nas na akademiju i vidjeti nas kako radimo u našem radnom okruženju i radove koji su nedavno nastali unutar zadnjih semestara, dva. I osim što javnost naravno može po jeftinijoj cijeni te radove nabaviti, također mladi umjetnici mogu imati interakciju sa potencijalnim kupcima i razviti i na taj način sposobnosti za cijene svoj rad. Studenti nisu zaboravili na one najmlađe, pa je tako dio programa posvećen upravo njima. Radionice su uglavnom ciljane za djecu, sastoju se od tipa radionica kolaža u kojima smo kombinirali da djeca preko jednog malog vodiča traže po akademiji određene radove, pored kojih se onda nalaze oblici kartona koji onda kada ih sve skupe mogu otići kod nas dolje na radionicu i slažu s tim kartonima neku kompoziciju. U sklopu projekta već tradicionalno se pomaže potrebitim skupinama ljudi, pa je tako sav prihod ostvaren prodajom radova na humanitarnom dijelu izložbe namijenjen Centru za autizam i Udruzi Krijesnica. Jedan dio radova se prodaje u humanitarne svrhe i u biti svaki student treba odvojiti nešto od svojih radova za to, jer nam je važno da oni vide koliko je već odmah važno razmišljati i na taj način. Znači, to nije samo sad neka prodaja, nego je to i neko djelovanje u društvu. A umjetnost uz druženje u predivnoj prirodi na Jabukovcu izmamili su brojne posjetitelje koji su imali priliku razgovarati sa studentima, kupiti radove i direktno poduprijeti njihovo stvaralaštvo. Koja je to slika kojeg našeg mladeg umjetnika? Pavao Bužančić, ako sam dobro zapamtila, rekao mi je da se zove Pogled kroz prozor. Evo, svidjela mi se na prvi pogled, tako da nisam mogla odoljeti ne uzeti ju. Cash and Carry manifestacija je koju vode studenti treće godine preddiplomskog studija uz potporu profesora. Posebna je po tome što omogućuje komunikaciju građanstva i stručne publike s mladim umjetnicima i njihovim kreativnim radom u neposrednom radnom okruženju, te se pruža prilika studentima da javno predstave sebe i svoj rad. Studenti fakulteta na sveučilišnom kampusu Bonoga i Sveučilišta u Zagrebu nakon nekoliko godina stanke ponovo su organizirali studentske sportske igre, Kampus Ijadu. Studentsko sportsko natjecanje Kampus Ijada održano je na znanstveno-učilišnom kampusu Borongaj. Ovo je najveće takvo natjecanje koje organiziraju studenti triju fakulteta Sveučilišta u Zagrebu, Fakulteta hrvatskih studija, Edukacijsko-rehabilitacijskog fakulteta i Fakulteta prometnih znanosti, u suradnji sa Sveučilištem u Zagrebu te Studentskim centrom Sveučilišta u Zagrebu. Mislim da je ovo velika stvar za sve studente. Mi se trudimo u stvari staviti nekakav naglasak na fizičku aktivnost koja je definitivno jedan od najvažnijih aspekata života mlade osobe i također na zbližavanje svih studenata Sveučilišta u Zagrebu, ali i ostalih studenata i nekako poticanje timskog rada, volonterskog duha, zajedničko druženje, nove suradnje, poznanstva. Mi smo se formirali, ajmo reći, sredinom drugog mjeseca i onda smo tu počeli s nekim idejama kao da bi mi ponovo oživjeli Kampusijadu. Skupio se odbor nas 15, znači to su znači članovi zbora sa edukacijsko-rehabilitacijskog, sa prometa i sa našeg fakulteta, hrvatskih studija i par članova iz moje udruge, Agende. I ništa, mi smo samo počeli mozgat. Gospodin Papak sa Fakulteta hrvatskih studija nam je isto pomogao jako jer on je bio bivši organizator 2017. ili 2016. I jednostavno smo tako počeli, dobili smo pristup starom mailu, prokopavali troškovnike. Za sve studente sastavnica Sveučilišta u Zagrebu održana su natjecanja brojnih disciplina i aktivnosti. Osim popularnih sportova s loptom, bilo je i kartaških igara te popularni beer pong i kviz, a sve je popraćeno i dobrim glazbenim programom. Mislim da je ovo predivan događaj da se malo mi studenti ovdje sa kampusa zbližimo, da se upoznamo međusobno. Druga sam godina, već prva godina je bila online pa nismo baš imali priliku se upoznat, tako da ovo super ovaj događaj, da upoznam jedni druge, da vidimo
šta sve imamo ovdje na kampusu. Napokon, nakon dugo vremena, evo, imamo svakakvih sportova, po svakog nešto malo. Ja i cure smo se okupile što volimo odbojku, treniramo odbojku i nam je bila super prilika da recimo dobijemo taj neki naš neko slobodno vrijeme unutar rokova. Uz organizacijski odbor veliki doprinos je i onaj volontera, koji su također svojim vrijednim radom poboljšali kvalitetu ovoga velikog događanja. Ja sam ovdje volonter za PR tim. Dakle, u principu sva tri dana sam fotografirala, sudjelujem u objavama na društvenim mrežama i inače isto ono, uletimo di treba, fizikali obaviti i takve stvari. Nakon 4 godine pauze, Kampusijada je ove godine ostvarila značajan uspjeh. Preko 70 volontera, 600 natjecatelja s različitih sastavnica sveučilišta u Zagrebu u čak 14 disciplina. Projekt Kampusijada pokrenut je 2009. godine, a u akademskoj 2015-2016. godini nagrađen je i rektorovom nagradom za društveno koristan rad u akademskoj i široj zajednici. Poštovani gledatelji, u današnjoj emisiji razgovaramo o razvoju poljoprivrede u suradnji s akademskom zajednicom. Gost teme današnje emisije je gospodin Goran Lipavić, ravnatelj uprave za potpore poljoprivredi i ruralnom razvoju. Gospodin Lipavić, dobrodošli u emisiju. Hvala vam lijepo na pozivu. Lijep pozdrav vama i vašim gledateljima. Ono što je vaš zadatak u Ministarstvu poljoprivrede je briga oko ruralnog razvoja Republike Hrvatske. Program je prošao Europsku uniju i čini mi se da smo dobili negdje oko 3,2 milijarde eura. Točno, međutim, važno je naglasiti da je to program koji se provodi već od 2015. godine. Znači, mi smo po ulasku u Europsku uniju pripremali novi operativni program za razvoj ruralnog prostora koji se provodi od 2015. godine. On se odnosi na razdoblje 14-20 i sad se nalazimo u prijelaznom razdoblju 21-22 koje obuhvaća program ruralnog razvoja. Točno je da raspolažemo sa 3,2 milijarde ukupno gledajući cijelo razdoblje i ono su sredstva koja su usmjerena na povećanje konkurentnosti hrvatske poljoprivrede, prerađivačke industrije i šumarstva, zatim očuvanje okoliša, prilagodba klimatskim promjenama i povećanje kvalitete života u ruralnim područjima. Da li ste u pripremi samog programa i u provedbi imali pomoć naše akademske zajednice, recimo Fakulteta agronomskog poljoprivrednog iz Osijeka i ostalih iz biotehničkog područja? Apsolutno. Neizostavni partneri i stručne radne skupine koje su radile u Ministarstvu poljoprivrede sadržavaju u sebi i uključenost akademske zajednice i znanstveno-stručnih institucija. U pogledu izrade kalkulacija, kao osnov za izračun visine potpore, u definiranju područja s ograničenjima. Također su važni i sastavni dio i drugih povjerenstava u Ministarstvu poljoprivrede u donošenju zakonskih i podzakonskih akata. Uključenost što se tiče akademske zajednice je na dobroj razini, na visokoj razini, surađujemo maksimalno, jer važno je da ministarstvo i znanstvena zajednica surađuje kako u pogledu novih znanja i tehnologija i stručnosti, tako i sa vjerodostojnošću da ipak i struka koja sudjeluje u, na primjer, konkretno na Agronomskom fakultetu, bude stavljena u poziciju doprinosa općeg boljitka hrvatske poljoprivrede. U okviru programa imate 19 mjera koja provodite. Tako. Koje su najznačajnije ili da ne brojimo baš sve? Pa gledajte, zasigurno je da je najznačajnija mjera 4, ona koja je usmjerena i dodijela potporu za pomoć primarnoj poljoprivrednoj proizvodnji, preradi, zbrinjavanju stajskog gnoja, obnovljivim izvorima energije. Znači, najviše sredstava i alokacija ukupna se odnosi na to. Jer je nama cilj da povećamo produktivnost, konkurentnost naših poljoprivrednih proizvođača i u drugom dijelu da imamo dovoljno sirovine, inputa za našu prerađivačku industriju. Ali i mogućnost diversifikacije u preradu, jel tako, od strane naših poljoprivrednih proizvođača. Zbog toga je najveći dio omotnice usmjeren na primarnu poljoprivrednu proizvodnju i preradu. Zatim imamo najveći udio alokacije ide na mlade poljoprivrednike. Mladi poljoprivrednici su ono što nam je jako potrebno, generacijska obnova, imamo staru dobnu strukturu stanovništva i važno je da novi mladi poljoprivrednici ulaze u poljoprivrednu proizvodnju. Glavni dio, ispričavam se, što se tiče financiranja samih mjera, ide iz europskih fondova. Jedan dio ide iz naših nacionalnih. Tako je. Generalno kad gledamo što se tiče programa ruralnog razvoja, 85% financira Europska unija, dok 15% je nacionalno sufinanciranje.
U tom smislu, vjerojatno postoji mjera kad je u pitanju ekološka proizvodnja. Hrvatska već ima više od 20 godina i zakon, imali su nacionalna tijela. U kojem smo sada stanju? Jer Europa, vidim, čini mi se, zalaže se ponovo za ekološku proizvodnju. Što se tiče ekološke poljoprivrede, moram reći, ona je prisutna kao mjera 11. Bilježimo dobar rast i značajan rast poljoprivredne proizvodnje u odnosu prije programa ruralnog razvoja. To vam konkretno znači sljedeće, da smo u 2014. godini imali negdje oko 40.000 hektara, da danas u 2021. ili prethodnoj godini 105.000 hektara u ekološku proizvodnju. Zasigurno da su tome i doprinijele dobri iznosi potpora. Znači, imamo potpore što se tiče povrća, što se tiče višegodišnjih nasada, što se tiče oranica i trajnih travnjaka. Naime, mi očito u Europi i svijetu ne možemo konkurirati velikim površinama i velikom proizvodnjom, ali zasigurno možemo, recimo tako, izvornim nekakvim proizvodima koji su temeljeni našim autohtonim pasminama ili sortama i ekološkoj proizvodnji. Zato postoje određena područja koja su očuvana u zadnjih godina i odlična su, recimo, baš za ekološku proizvodnju. Možda, na primjer, da spomenem samo krška područja koja su idealna, da tako kažem, za ekološko stočarstvo. No, ono što sada pretpostavljam i vas, Bučija, i cijelu Europu, a to je razvoj digitalne poljoprivrede. Sigurno treba i zasigurno pomoć naše akademske zajednice. Apsolutno, uključnost akademske zajednice. Međutim, zapravo se ova COVID kriza pokazala zbog lockdowna i ostalih ograničenja koje su bili prisutni, pa čak i zatvaranja horeka kanala, da su se ljudi i naši poljoprivredni proizvođači usmjerili na digitalno. Znači, kao što je bila e-tržnica, e-oglašavanje i sad ta digitalizacija je zapravo kao posljedica na neki način pandemije koju smo imali, otvorila nove poglede na načine plasmana i distribucije poljoprivrednih proizvoda. Digitalizacija, znači, u tom dijelu ide dalje. Ono što je važno napomenuti, da i mi kao sustav državne uprave razvijamo alate za digitalizaciju, kao što je e-savjetnik, e-poljoprivredna iskaznica. Znači, to su elementi koji su važni za daljnji razvoj poljoprivrede u ovom digitalnom smjeru, što vi kažete. Također i prisutnost inovacija. Inovacije su jako bitne, povezane sa digitalizacijom, jer zapravo sve su to elementi koji će digitalizacije i inovacije unaprijediti našu poljoprivrednu proizvodnju. Jer zasigurno da neki novi elementi, nove tehnologije zapravo doprinose tome da se smanjuje radna snaga, jer imamo jako malo radne snage i povećava konkurentnost u primjeni takvih tehnologija. Kad spominjete inovacije, tu zasigurno Hrvatska sveučilišta su zapravo inovacijski centri u Republici Hrvatskoj, jer iz tih sveučilišta dolazi 80% hrvatske znanosti pa i inovacija. Posebice, o što ste rekli, dakle, sad nam i manjka radne snage u poljoprivredi. Pa evo, u zadnje vrijeme napravili su naši istraživači i robote koji se koriste u poljoprivredi. Točno. Evo, recimo, i u zadnjem natječaju, kad smo govorimo, na primjer, natječaju za ulaganja u mliječne farme, u farme mliječnih goveda, dodatno smo bodovali one korisnike koji će ulagati u robote za mužnju. Znači, mi imamo u mjeri, u natječaju za mjere ruralnog razvoja, kriterije odabira i bodujemo pojedine elemente. Jedan od tih je primjena inovacije i inovativnih tehnologija. A recimo, konkretno, kao što kažete, robot na jednoj velikoj farmi zapravo je inovacija, ono je digitalizacija, ono je unapređenje procesa i zapravo podizanje konkurentne samog poljoprivrednog gospodarstva. Pa zato ja vjerujem, a sigurno i vi, da onda ta suradnja između ministarstva i naše akademske zajednice, onda poljoprivrednih proizvođača, da će dovesti do toga da možda jednog dana evo, unaprijedimo našu proizvodnju i dođemo do toga što nam sada vidimo i u ovom ratnoj situaciji treba da proizvodimo za nas dovoljno hrane. Upravo tako. Znači, ključno je sada, s obzirom na ove okolnosti koje se nazivamo, osigurati prehrambenu sigurnost stanovništva. Ne znamo do kada će to trajati, jer to niko ne može procijeniti. Međutim, moramo ulagati napore daljnje. Mi smo, evo, u zadnje dvije godine išli sa ciljanim sektorskim natječajima koji će doprinijeti otvaranje novih svinjogojskih farmi, govedarskih farmi. Usmjerili smo natječaje u vinogradarstvo, vinarstvo, skladišta za žitarice koje su nam jako bitne. Sada nastavljamo dalje sa preradom i vjerujemo da ćemo u suradnji, kao što kažete, sa znanstvenom zajednicom, sa inovatorima u tom dijelu, doprinijeti tome da se ovi procesi unaprijede, da se tehnologije unaprijede i da zapravo postignemo konkurentnost koja nam je potrebna. Evo, za kraj samo da kažemo, potvrđujemo da smo kao znanstvena zajednica spremni za suradnju i otvoreni prema svima i naravno u interesu razvoja naše poljoprivrede i društva općenito. Hvala vam na gostovanju u današnjoj emisiji. Hvala vama na pozivu. Hvala vam još jednom, a i vama, poštovani gledatelji, hvala na pažnji. Gledajte nas i sljedeći puta. A do tada, srdačan pozdrav.